Evo ovako, ja se nalazim ispod mosta Suturlije. Slučajno sam naišao ovako na jednu familiju. Pa evo neko Banjalučan vide i ovo, ovako ovu lijepu djevojčicu i ovu familiju. Evo, gdje oni prolaze, gdje žive, odnosno gdje spavaju, bar sad dok je ovo toplo. A gdje ti mi reći kako si iz ove stine? Amela. Amela. Amela, jel? Jes. A koliko imaš godina, Amela? 9. Ha? 9. A, 9. Ah.